Evo, nešto se počelo dešavati na ovoj košulji. Dobio sam maramu, sad grb, pa onda kad budu tu neke vještine razne i tako. A na putu smo svi zajedno, na putu učenja. I to je jedna u stvari od predivnih stvari koje izviđači imaju, a to je da konstantno uče. A ja bih htio prije nego što, evo, podijelimo našu biblijsku poruku s danas, da zajedno ovako sjedeći uputimo molitvu Bogu. Oče dobri, hvala ti na ovome lijepome danu, hvala ti na ljubavi i strpljenju koje imaš sa nama svima. Poneki puta mi smo spori za učenje, ali ti si strpljiv sa nama, znaš naše limite, znaš naše ograničenja i ti si taj koji nas vodi da svakog dana možemo postajati sve bolji. Pa čak i kroz one možda ružnije strane života, ali ti nas kroz sve to učiš i daješ nam snagu. Ti nas vodi sada duhom svojim, a na svemu ti hvala u Isusovo ime. Amen. Evo, čuli smo nešto od djece što se tiče naših modernih kršćanskih izviđača, o njihovom nastanku i tako dalje. Ja nisam bio osobno na puno kampova, bio sam na možda dva ili tri kampa, ali to što sam bio, bio sam usput rečeno baš na fraterskom, ovaj zadnji što je bio za izviđače, odlično je bilo to iskustvo i onako kad su svi zajedno na okupu, zajedno sjede, grade se ti šatori, špage, klinovi, spava se pod otvorenim nebom, jede se zajedno, rade se aktivnosti zajedno, uči se zajedno, prijateljstva se stječu, to su stvarno odlične stvari. I ono što mi je uvijek bilo jako dobro gledati, a to je na koji način mali izviđači, odnosno mladi izviđači, uče, napreduju u toj zajednici zajedno sa svima, na kampovima posebno. Stariji se, kao što je rekao Alan, brine za mlađega, gleda da se dogodi neki napredak kod manjih, da se nauči nešto novo, da se steknu neke nove vještine. I ono što je zanimljivo, da na kampovima najbolje se uči kako? Osobnim primjerom. Gledaš svog vođu, šta on radi, kako je on to zavezao čvor, kako je napravio ovo, kako ono. I što je zanimljivo, ono što je Alan istakao na početku, to može biti životno važno. Kako si gledao? Da li si dobro naučio? Jer ako nisi dobro naučio, čvor će se sam stegnuti i onda te može zadaviti umjesto da te spasi. I tako dalje. I manji tu nekako osjećaju tu nekakvu ravnopravnost. Zajedno su sa svima. Dobivaju samopouzdanje. I to je fantastično. Pogotovo recimo danas kad su djeca izložena, ne znam, kompjuteru, samoći, ekranima i ostalim nekakvim sadržajima. Kamp je fantastična, recimo, terapija za te stvari. A osim toga, na zanimljiv način, dakle, recimo, izviđači u kampovima, stječu dobre osobine, ne samo vještine. Jer što bi bila vještina? Vještina je ono što naučiš, što položiš, to je znanje, dobiješ badge i ti si, ne znam, majstor u kuhanju, pjevanju, sviranju, šivanju, što god. Međutim, osobine, to je nešto što se stječe iznutra i ti bedževi i tako dalje, to je nešto samo što Bog mjeri. I to se dobiva na igru, kroz igru na kampovima. To je ono što je možda najvrijednije u stvari od svega toga. Ne toliko vještine koliko osobine koje djeca tamo stječu, a i odrasli. Recimo, nekad se znalo 10 ljudi obično znaju razne vještine, napraviti čvorove, zapaliti vatru, napraviti viseći most ako treba preko rijeke, ali kad treba biti strpljivo kod nekoga u kampu, 7 dana ste skupa, nešto će se desiti, možda ćete se posvađati i tako dalje. To je bilo zanimljivo gledat, onda kako se rješavaju takve situacije, sukobi, ljudi se izmiruju, stječu deblju kožu, živce, više susretljivosti i tako dalje. I to je ono što recimo pravi jedan izviđački, pogotovo kršćanski kamp, može pružiti. A recimo, osobina smirenosti, staloženosti i strpljivosti može u nekim slučajevima živote spašavati. Obično kada razmišljamo o izviđačima, onda prvo što pomislimo, bar ja, to je ono, kamp pun šatora i stroga pravila.
Moraš paziti kamo s otpacima, paziti kad je tvoj red za pranje suđa, moraš ići spavati do 10 jer nema više priče, to me obično živciralo. Jer kao ti ne smiješ više pričati jer ćeš onda probuditi sve druge u kampu, onda moraš i ti biti miran. Pa onda moraš dakle probuditi se u 6 sati, ocjenjuje se urednost tvog šatora i ono 100 raznih tih nekih stvari. I sjećam se da je uvijek bilo strogo posebnice gdje, oko kojeg šatora? Ajmo vi koji ste bili na kampovima. Gdje je bilo najstrože? Oko kojeg šatora? Oko kuhinje, da. I onda imate nekoga koji stražari da ne bi onda linolade ili nešto slično nestalo preko noći i tako dalje. I točno se pazilo kako i što. No, dakle, sve su to jako bitne stvari. I zaista, ako se živi u taboru, onda mora postojati red i dužnosti i velika odgovornost, kao što je rekla ova zakletva. Znači, preuzimam punu odgovornost, zato što cijenim Boga, cijenim prirodu, cijenim svoje bližnje. I posebice zato što se uči primjerom. Znate kako to ide? Vođa voditelju, kako on mogao jučer ići tamo, a ja danas ne smijem? Znači, jednostavno mora postati unisono za sve. Tako da, evo, sve ukupno što smo danas čuli o izviđačima, to nije neka skupina možda ljudi koji su se otišli tamo malo zabavljati u šumu ili negdje na neki kamp, nego jednostavno učenje bitnih stvari za život. Snalaženje, preživljavanje, akcija, suživot, odlučnost, odgovornost za sebe, za skupinu, odgovornost za neku dužnost, odgovornost za budućnost. I to su neke stvari koje i nas općenito kao kršćani, ne sad samo izviđače, trebaju krasiti. Vjerojatno najranije mjesto, najranijih mjesta gdje se spominju šatori po prvi puta u našoj ljudskoj povijesti je upravo Biblija. I vi znate da u 4. poglavlju knjige Postanka već se spominju tu neka plemena koja su boravila po šatorima. Znači već tu u samom početku Biblije. Ono što je stvarno zanimljivo to da u Bibliji imate i opis jednog ogromnog kampa. I taj kamp se opisuje na jako puno stranica Biblije. I to nije kamp koji je trajao možda tjedan, dva ili dva, tri dana, nego je to kamp koji je trajao više od 40 godina. I vi znate o čemu pričam. I mislim da je to najveći takav kamp, takve vrste, koji je ikad postojao. Jučer smo Alan i ja razgovarali o tome gdje su održani najveći kampovi u Americi, Finskoj, Nizozemskoj, dakle i raznim drugim mjestima. Neki od vas su i bili na takvim kampovima i možda je najveći imao nekoliko desetaka tisuća ljudi. Međutim, pogledajmo svi zajedno, otvorimo knjigu Brojeva. 2. poglavlje. Znači, knjiga Brojeva, 2. poglavlje. I čitat ćemo tu na preskokce par redaka, evo možete i sami čitati svakako. Kaže, Jahve reče Mojsiju i Aronu, dakle prvi redak, neka Izraelci logoruju svatko kod svoje zastave, pod znakovima svojih pradjedovskih domova, neka se utabore oko šatora sastanka, ali malo podalje. Sprijeda s istočne strane zastava Judina tabora, prema njihovim četama, glavar Judinih potomaka Nahašon, sin Aminadabov. Njegova vojska broji 74.600 popisanih. I onda imate dalje, dakle, plemena, razna plemena, i onda to se sve izražava u nekoliko desetaka tisuća ljudi. Kad zbrojite sve skupa koliko je ljudi bilo u ovom kampu, onda dolazite do 32. retka koji kažu to su popisani Izraelci prema pradjedovskim domovima. Svaki je upisan u taborima po njihovim četama 603.550 ljudi. I to vjerojatno se nisu brojali žene i djece, znači samo muškarci koji su sposobni. Znate koliko je to bilo ljudi? Ajde vi zamislite takav kamp. Zamislite tu organizaciju. Svatko, dakle, pod svom zastavom, imali su svoje grbove, imali su odlično, da, tu se na slikama nešto vidi kako su bili organizirani oko Božjeg šatora u sredini. Svako od tih milijun ljudi je trebao hranu, svako od tih milijun ljudi je trebao vodu, svako od tih milijun ljudi je trebao higijenu, trebao osobni prostor,
Trebao je možda riješiti neke razmirice. Znate kolika je to mašinerija bila? Malo ovako, čisto mašti staviti na volju. Nije ni čudo, kad zamislite toliku gužvu koja se mogla stvoriti, recimo, nekim nepropisnim radnjama, nije ni čudo što su propisi za ponašanje u ovakvom sustavu, kakvi su oni bili? Bilo je to u redu. Postavljeno u redu, strogo, pravilo. Zašto? Zato što o mom ponašanju je ovisila onda cjelokupna zajednica. Recimo, ne znam, nek se desi požar u jednom šatoru, epidemija, bolesti, nepravilno rukovanje otpacima i slične stvari. Evo ti problema za cijelu zajednicu. I Bog zato stavlja propise. I ne samo to, nego bilo je i bitno moralno stanje. Posebno se tu to naglašava. Zašto? Zato što se uči primjerom. I onda ako je neki problem, onda se to jednostavno, taj problem se jako brzo širi. I općenito pravilo u kampovima je da zbog općeg dobra pojedinac mora strogo slijediti upute ponašanja. Jednostavno se mora. Htjeli mi, ne htjeli. Izraelci, kao takav veliki kamp, nisu bili bez nekog cilja. Eto, sad su se oni tako skupili, njih milijun i nešto. Nego ko je bio njihov glavni cilj? Ko je bio njihov cilj? Koji je cilj u stvari naših izviđača? Pa sigurno nije da samo učimo tako nekakve vještine, koje je to jako bitno, ili da se sastavimo u nekim šumama, kampovima i tako dalje. Nego je bitno sljedeća stvar. Idemo pronaći izlazak 25. poglavlja, 8. redak. Dakle, izlazak 25. poglavlje, 8. redak. Kaže Bog, neka mi sagrade svetište da mogu boraviti među njima. I mi znamo da je onda Bog rekao da se za njega napravi još jedan šator, poseban šator. Izraelci su dakle u svom kampu trebali primiti Boga. E sad, zamislite kako bi izgledale procedure i osiguranje kad bi recimo neki veliki dužnosnik želio doći na kamp sa djecom. Helikopteri, osiguranja, tjelohranitelji i tako dalje. Svi bi pisali o tome. Mediji bi bili tamo prisutni. I ono što je Bog htio, Bog je htio da mediji onoga vremena pišu o ovome kampu. Da. Bog je želio da svi drugi okolni narodi, mi to znamo, vide da se u ovom kampu događa nešto posebno. Ili recimo da se u našim kršćanskim izviđačima događa nešto posebno. Biblija kaže kako se izdaleka moglo vidjeti da je u tom kampu bilo posebno nešto zato što kao prije svega Bog je bio fizički prisutan u tom kampu. Kaže u stupu oblaka danju i u stupu ognja noću. Znači, vidjelo se izdaleka Božja prisutnost. Bog je prije svega želio da svrha ovog kampa bude pokazati drugima Božji karakter, što je između ostaloga i cilj izviđača. Božji karakter, Božje zapovjedi, Božji stil života, Božja ljubav prema prijateljima, pa i prema neprijateljima, kako stoji tamo u propisima. I to se trebalo slijediti. I dok god je kamp, taj Božji kamp, slijedio Božje upute, Bog ih je čuvao, hranio. Kaže, dok budete vi držali ovo što sam ja vama danas zapovjedio, nećete imati bolesti, nećete imati problema, ja ću vas zaštititi, ja ću vas čuvati. I Bog im je zaista pomogao da podnesu ekstremne uvjete. Jer gdje su oni živjeli? Pustinji. Ne znam, ako ste kad kampirali, bilo gdje, onda vam je veliko olakšanje kad dođete nakon kampa doma i imate sve. A oni su boravili u pustinji. Međutim, nažalost, ovaj kamp je podbacio. Taj kamp nije uspio, ajmo tako reći, u svojoj nekoj namjeri. Ljudi su u stvari zakazali, ne Bog. Svojim ponašanjem otjerali su Boga iz svog kampa. Poznavali su oni sve vještine, ali su njihove osobine postale toliko loše da ne samo da više nisu bili primjer, nego se kamp raspao u sebi. Odnosno, izraelski narod, mi znamo kasnije kad su ušli u svoje kuće i građevine i sve skupa zaposjeli obećanu zemlju, oni su se jednostavno razišli. Zašto? Jer nisu slijedili Božje upute. I bez obzira što je ljudski faktor generalno zakazao, Bog je ipak održao svoje obećanje.
Obećanje koje im najavio kao dolazak spasitelja cijelog svijeta upravo iz izraelskog naroda, iz onoga što je on osnovao kao jedan veliki, ajmo tako reći, kamp. Spasitelja koji će spasiti sve ljude koji to žele od njihovih grijeha, od smrti i pružiti im novu priliku. Spasitelja koji će pokazati kakav čovjek treba zaista biti i može biti. I ono što je zanimljivo, ova druga stvar, da li je ona uspjela? Da li je uspjelo Bogu izvesti spasitelja? Je. To je bilo Božje obećanje, on ga je izveo, vi čitate u Bibliji kako se Bog borio da bi to uspio ostvariti. I dakle, tu su već Izraelci davno završili sa kampiranjem, imali su svoje kuće, svoje posjede, čvrsti hram od kamena. I tada prije 2000 godina ponovno se jedan poseban šator pojavio u čovečanstvu. I vi o tome možete čitati kad otvorite, znači, Ivanovo evanđelje, prvo poglavlje. Biblija se namjerno izražava sljedećom riječi, koju ćemo samo spomenuti kako zvuči na grčkom, ali nije bitno, bitno je značenje koje se tu želi reći. Ponovno ih se podsjeća na to da Bog želi prebivati među njima. I kaže ovdje prvo poglavlje Ivana 14. redak, i riječ je tijelom postala i nastanila se među nama. I mi smo promatrali slavu njegovu, slavu koju ima kao jedinorođenac od oca, pun milosti i istine. Grčka riječ koja se ovdje koristi je skinosen, ali u stvari u doslovnom prijevodu ta riječ znači što? Ušatoriti se. Znači, Bog je želio postaviti svoj šator ponovno među ljude. Međutim, ovog puta taj šator nije bio od kočića i klinova, nego bio vizualan, živi šator u osobi. I znate da tamo Izaja rekao, pa ništa na njemu nije bilo specijalno izvana, ali je iznutra to bio pravi Božji šator. Drugim riječima, Isus Krist, naš Bog, ponovo se ušatorio, ulogorovao se u ljudski rod. Zašto? Zato da bi ljudima pokazao da ih Bog voli. Usprko svemu. Bog ih voli, Bog ide za njim. Od početka Bog traži Adama, gdje si Adame, daj da ispravimo stvar. Dolazi u izraelski narod, kao što smo čitali, napravite mi šator da budem s vama. Isus dolazi ponovo u ljudski rod da bi osvijestio, da bi, i slušali smo dakle u početku, mislim da u prvom dijelu, da bi spasio čovjeka. Bio je daleko ispred svog vremena s onim što je naučavao i što je činio. Da, tako je Bog toliko volio ovaj naš svijet, sve nas grešne ljude, da odlučio poslati svog sina da se ušatori među nas, da nas spasi, da nam pokaže što je to ljubav. I to je ono što je Isus radio. Ako itko želi opisati Isusov život, recimo Isusov primjer, onda je to jednostavno ljubav. Opisana, proživljena i predana do smrti, do kraja. I nije samo zadaća izviđača da njeguju, recimo, svoje kampove, nego svih nas također da njegujemo svoje kampove. Crkva je, recimo, naš kamp. Društvo je naš kamp. I Isus, znači Bog, se ušatorio među nas, htjeli mi to ili ne, to je činjenica iz povijesti. Pitanje je samo kako ćemo odgovoriti na tu njegovu akciju. Otkrivenje, recimo, 3. poglavlje, 19. i 20. redak, kaže, Isus poziva. I kaže, ja sam se ušatorio među vas, da, tu sam, susjed. Evo, stojim na vratima i kucam. Ako tko čuje moj glas i otvori vrata, ući ću k njemu, večerati s njim i on sa mnom. I ono što vidimo iz ove slike, da Bog svoje prijateljstvo, da li on nameće ili ne? Ne. Stojim na vratima i kucam. Jednostavno tu sam. U prošlosti ne možete to promijeniti. Ja sam došao, napravio sam što sam napravio. Svi mogu dobiti spasenje. Svi smo mi, u stvari, ajmo reći, izviđači koji izviđaju Božju zemlju, izviđači koji istražuju Boga, putnici u prolazu. I mi Bogu ne možemo dati ništa, možemo ga samo primiti u svoje srce. Jer jedan biblijski tekst kaže sljedeće, ako, recimo, svako od nas ponudi mjesto u svom srcu Isusu Kristu, ako mi ponudimo stan, dakle, otvorimo svoj šator, mogli bi reći, Isusu Kristu, onda Isus Krist također nama nešto daje sa svoje strane. I to se nalazi u Ivanu
14. poglavlju, gdje kaže ovdje Isus, neka se ne uznemiruje vaše srce. Vjerujte u Boga i u me vjerujte. U kući oca moga ima mnogo stanova. Kad ne bi bilo tako, zar bih vam rekao, idem da vam pripravim mjesto. Kad odem, te vam pripravim mjesto, vratit ću se da vas uzmem k sebi i da vi budete gdje sam i ja. Jedna studentica, Dominika, tako se vjerojatno zvala, Harrison, živjela u Engleskoj i BBC je izvijestio o ovome događaju. Imala je 22 godine kada se vraćala kao student svojoj kući iz grada. I onda je došla do stanice gdje je trebala platiti kartu za svoj dom, međutim shvatila je da nema nijedne funte u novčaniku. Međutim, ono što je još više od toga šokiralo je sljedeći prizor koji ona vidjela, a to je da jedan beskućnik stoji i pruža joj 3 funte. I kaže, evo, plati si sa tim kartu ono za doma. I ona kaže da je toliko ostao šokiran da definitivno nije htjela to prihvatiti i rekla, ne, ja neću to od tebe uzeti, i nekako se uspjela snaći. Međutim, ono što ona napravila, to je onda tek bilo zanimljivo, ona je pokrenula cijelu Facebook akciju i skupila je nekih 12 i nešto tisuća funti u roku par sati da bi tom čovjeku vratila njegov dom i sve skupa. I onda ga je čak išla i tražiti i našla ga je nakon nekoliko dana i predala mu je to i stavila je u stvari, ajmo tako reći, čovjeka na noge zajedno sa pomoći od svih ostalih. Ovaj čovjek je samo pokazao spremnost. Evo, ono, želim. Međutim, dobio je nešto puno više od toga. I Bog nas isto poziva, pokažite spremnost, vjerujte, primite me u svoj stan, otvorite svoj šator, nemojte biti uskog srca, tjesni, primite Boga i kaže Bog, ja ću vam za nagradu dati puno, puno više. I o tom slavnom završetku možemo čitati na kraju u knjizi Otkrivenja, gdje se koristi sličan jezik, to je 21. poglavlje, 3. redak. Tada čuh jak glas što dolazi od prijestolja, kako viče. Evo stana Božeg među ljudima. On će stanovati s njima, oni će biti njegov narod i on sam Bog bit će s njima. On će otrati svaku suzu s njihovih očiju. Smrti više neće biti, neće više biti ni tuge, ni jauka, ni boli, jer stari svijet prođe. Evo, želio bih završiti sa ovim tekstom. I da nam on ostane za podsjetnik da ako mi odgovorimo na Božji poziv, prihvatimo njega u svoj dom, u svoj stan, u svoje srce, kao što onaj tekst kaže, Bog će dati svoj stan, svoje srce. I jednostavno Biblija kaže, jednog dana će Bog sve skupo promijeniti i svi ćemo biti pozvani biti i živjeti u Božjem kraljevstvu. I svakako, ovo je predivna poruka koja ne šire sad samo izviđači, nego svi mi zajedno. I evo, u duhu tih riječi završit ćemo današnju misao. Amen.